Priprema za zimnicu. Braća Talići. Kako je imena brać Talić? Edin i Elvedin. Edin i Elvedin Talić. Ovo nema nigdje kao gađa, šta se radi. Yeah.
Fatima i Šefik Bahanjić. Danas, koji je danas datum? 22. Pokrivena kuća? Da. Najzad, gdje mi reći kako se osjećate sada? Pa, mogu reći vrlo zadovoljno sa sadašnjim do sadašnjim radovima. Da. Uh-huh. Još ima radova, uh-huh. Što se trebaju raditi. Ono te nije radovi, da. Još ovaj krug, ali da je ovdje onda pokrive. Još treba ovaj krug ovdje. A Fatima, šta ti kažeš, kako si ti osjećao sada? Ja. Sretno, a? Bila, sretno. Četvrtak u Kozarcu. 27. august 2015. Ovo je koliko sati? Devet sati. Ja sam vidio, sad ne znam gdje je sad. Ajde,
Kozarački, e, super. E, jedi špinju se mi znam moj. Voda jo. Dobro je. Ah, jedi, jedi, jako si dobro. Je ovo kemala i mehančasto bi bilo? Yes, yes. Idemo se, harde. Srk! Srk! Još jedno asfaltiranje sokaka, ovaj put u Kamčanima. Sokak Purć. I ovaj put je sve o trošku mještana. I ovaj put grad Prijedor nije ništa pomogao u izgradnje i asfaltiranje ovog puta.